Prijatelji, pozdravljam vas! Danas ću vam pokazati kako da pripremite i date svojim sadnicama potpuno prirodnu i organsku prihranu. Ovu prihranu možete koristiti za sadnice paradajza, paprika, krastavca, tikvica, boranije i ostalog povrća. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam! Da bi naše biljke bile zdrave, odnosno da bi imale dobro razvijen korijenov sistem, da bi imale zelene zdrave listove, naše biljke moraju se prihranjivati. Mi ćemo to odraditi na jedan potpuno prirodan način. U posudu umiješajte 200 ml toplog mlijeka, jednu malu kašičicu sode bikarbone i pola litre vode. Mlijeko sadrži razne hranjive tvari koje mogu biti korisne za biljke, poput proteina, kalcija, magnezija i kalija. Soda bikarbona spriječit će oboljenje korijena i napad gljivičnih oboljenja kod biljaka, te samim tim i ojačati korijenov sistem. Ovaj sastav poboljšat će rast biljaka, povećati imunitet i otpornost na bolesti. Ispod svake sadnice sipajte po 5 ml ove mješavine. Zalijte biljke 2 do 3 puta mjesečno. Ovako pripremljena prihrana odlična je i za prihranu lista biljke. Biljku slobodno možete pošpricati ovom mješavinom jedanput do presađivanja u zemlju. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Želim vam srećno baštovanstvo!